Kad se sjetim kako sam hodao po stadionu, kako sam svaku travku gledao, znaju to ljudi tamo zaposleni, kako smo ispijali pive, kako smo se veselili da nam je negdje teren broj 4 ili teren broj 3 neki bolji, kako smo korner zastavicu napravili novi. Sjećam se, krenuli smo u jednom trenutku u obnovu stadiona jer nismo mogli dobiti više licencu, nismo mogli igrati. I ja sam jedan dan došao, rekao, ma idemo one stolice izmijeniti na sjevernoj tribini.